Predstavom Šmizle, koju su glumci Gradskog kazališta Mladih Vitez premijerno izveli, počeli su 6. dani kazališta u Vitezu. Ta kao i monodramotirač Ive Krešića oduševile su tamošnju publiku. Što se tiče posjete, izuzetno smo zadovoljni. Ljudi su već u Vitezu prihvatili kazalište kao dio realnosti, kao dio stvarnosti koja ovdje egzistira. Mi smo posebno ponosni da smo uspjeli izgraditi kazališnu publiku tu u Vitezu, koja nas prati ne samo naše predstave, nego i gostujuće predstave. Ja se nadam da će i do konca ovogodišnjih dana kazališta posjećenost biti izuzetno visoka. I evo ovim putem pozivam i vaše gledatelje, ne samo iz Viteza, nego i iz susjednih općina, da dođu na dane kazališta, pogledaju uistinu odlične predstave koje smo mi pripremili na ovogodišnji repertoaru. Do kraja studenog, do kraja 6. dana kazališta, publika u Vitezu će moći pogledati još 10-ak predstava kazališta iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Slovenije. Mladi viteški glumac Petar Pejaković kaže kako je u amaterskom kazalištu u Vitezu aktivan od samog početka, više od 8 godina, a igrao je u 16 predstava. U zadnjih mjesec i pol dana dali smo 2 premijere. I to obje premijere su nastale u roku 2,5 mjeseca sve zajedno. Rad u kazalištu posljednjih godina je dosta iscrpan, ali zabavan zbog toga što imam i svoju vlastitu grupu koju vodim. Probe nekad znaju biti pred premijeru i prije i poslije škole, svakim radnim danom pa čak i nedeljom. A posljednja predstava koju sam izveo bila je Šmizla, a pretposljednja u krajem 8. mjeseca bila je U crtu. Predstava koja je nastala našim radom, predstava koja je nastala iz naših glava. Bilo je u Novom Gradu, je bio festival, drugi festival, i oni su nas bili pozvali. Mi smo počeli tu predstavu stvarati početkom 8. mjeseca. Krajem 8. mjeseca izveli smo predpremijeru u Novom Gradu. Pa članica sam ovog kazališta već 6 godina, jedno predivno iskustvo, čak sam sad dobila i svoju grupu, znači postala sam redateljica, radim s tom djecom, eto uživam. Voditelj Gradskog kazališta Mladih Vitez najavljuje skori susret sa budućim glumcima u Kiseljaku, s kojima je rađeno u sklopu projekta Kazalište za sve, koji je realiziran u 5 općina županije Središnja Bosna. Možemo s ponosom ustvrditi da ćemo već u vikendu koji je pred nama održati i jedan sastanak u Kiseljaku sa grupom od 15 mladih ljudi i vjerujemo započeti formiranje jedne kazališne grupe koja će za početak djelovati pri Gradskom kazalištu Mladih Vitez, a naša dugoročna želja je da se formira samostalna amaterska kazališna grupa u Kiseljaku i mi vjerujemo da ćemo u perspektivi u tom uspjeti. Znam da i u Vitezu su ljudi bili skeptici, međutim evo mi sada nakon 8,5 godina rada imamo 3 glumaca na akademiji, našu Mirnu, Slavena i Marka, i evo kroz neku godinu, ako Bog da, kad oni završe fakultet, imat ćemo sve preduvjete da postanemo i profesionalno kazalište. Pored obveza na domaćem terenu, glumci predstave Šmizle 15. studenoga imaju i nastup u Popovači, prijateljskom gradu Viteza, gdje će nastupati u sklopu manifestacije Europske noći teatra.